Građani Hrvatske će 17.4. završiti eru HDZ-a i započet će era jedne nove i drugačije Hrvatske, Hrvatske u kojoj vlada red, Hrvatske u kojoj svi građani imaju jednaka prava i jednake šanse za uspjeh, Hrvatsku bez korupcije i Hrvatsku kako su svi građani odavno sanjali i na koju će svi građani biti ponosni. Takvu Hrvatsku će građani izabrati na izborima, a ovi ljudi koji ovdje stoje danas i mnogi drugi će takvu Hrvatsku ostvariti.